Zdravo, ja sam Anida Sokol, istraživačica u Medija centru Sarajevo i danas ćemo pričati o tome šta je to novinarstvo orijentirano na rješenja. Novinarstvo orijentirano na rješenja, Solutions Journalism ili jednostavno SOJO, je temeljito izvještavanje o rješenjima za društvene probleme, rađeno po najvišim novinarskim standardima. Ova vrsta novinarstva je sve popularnija, naročito nakon 2013. godine, kada je pokrenuta Solution Journalism mreža, neprofitna organizacija koja promoviše ovu praksu. SOJO novinari detaljno istražuju već postojeće rješenja za društvene probleme, kao što su rješenja za segregaciju u školama ili zagađenje zraka u gradovima, a koja mogu biti modeli ili dati ideje drugima da djeluju. Primjeri takvih priča su brojni. Inicijative građana da pomognu socijalno ugroženima, da ponude prostor starijim osobama za društveni angažman ili sistemska rješenja za unapređenje zdravlja stanovništva. Svakodnevno, a našto tokom pandemije, okruženi smo negativnim vijestima. SOJO priče mogu pozitivno utjecati na publiku i pokazati da su rješenja moguća. Mediji ovdje nisu samo psi čuvari koji upozoravaju na određeni problem, već psi vodiči koji pokazuju način na koji ga možemo riješiti. Otkrivanje problema u novinarstvu jeste presudno, ali utjecaj je veći ako, pored problema, izvještavamo i o rješenjima. Ukoliko želite primijeniti ovaj koncept, morate pratiti nekoliko osnovnih principa. Fokusirajte se na rješenje za neki društveni problem i detaljno istražite kako to rješenje djeluje. Pronađite dokaze koji pokazuju u kojoj mjeri je rješenje efikasno. To mogu biti statistički pokazatelji i izjave eksperata o recimo smanjenoj količini tekstilnog otpada ili izjave osoba kojima je određeni program pomogao. Ponudite uvide u rješenje koji mogu poslužiti drugima za pokretanje slične inicijative. I na kraju, pokažite šta ne funkcionira. Idealne rješenja ne postoje i vi morate objasniti šta su nedostaci.